Znaš, ono kao u Kripsu. Pa ljudi, videli ste mi gajbu, videli ste mi dvorište i pogled. To je bilo to za srpski MTV Krips. Aj, vidimo se. Kako danas divan dan, brate. Ne ono, to je kobni dan zaljubljenih, brate. Razboleo se. Jebote, ja sam sutradan, 15. za rođendan svoj, imao 40 temperaturu. 40. Eto šta mi dan zaljubljenih dao temperaturu. To sam i za rođendan dobio. Da li je moguće? Navukao sam neki virus, možda i korona bilo, ko znam. Uglavnom, sada mi ono, malo kašljem i nos mi je zapušen, tako da jebi ga, malo ćete da slušate propalijeg nego obično, ali i neka razlika realna. Uglavnom, danas smo u Vršcu, ljudi moji. Da, danas smo u Vršcu, iza mene i divni centar Milenium. To je kao neka hala sportova i imaju po neke ove male lokale okolo, evo vidiš tu je ambulanta, medicinska. Možete da izvadite krv. Šarkarski klub, Vršac, tačno iza mene. Ima tu svašta. Uglavnom, danas smo se našli u Vršcu i onda ćemo da malo vidimo šta ima. Vidimo kako Vršac izgleda. Nadam se da ću imati više vremena nego... Da, stvari. Pošto da, pogledajte, bukvalno sad svi. Pogledajte ovo. Pogledajte onu planinčugu i gore onu kulu. Tako da možda... Izvinjam se zbog vetra. Da, skontao sam s prošlog vloga da moram da nosim ono sranje. Dobio sam ono za vetar. Da se ne čuje... Tako da to ćemo da... Zaboravio sam da ponesem jebiga. Mislim, da. Ali, sledeći put. Uglavnom, želim da odem na onu kulu gore. To je Vršačka planina. Brdo, planina. Kako... Ne, planina je, realno vidim čak i kamenje. Vidite ono kao kamenje. Uglavnom, da. Razmišljam da ću imati vremena da odem skroz do gore, brdo. Imaju tu i neke kao crkve i svašta. Koliko vidim, ja vidiš tamo. Ova ideja crkvica je gore ona toranj, tako da možda ako budemo imali vremena da odemo, pošto ne znam kako, brate, kontam ima put, brate, ali 100% put ide nešto i onda teko. Ili onako u krug, ko zna u stvari kako ide put, nije ni bitno. U stvari bitno, pošto ako hoću da idem treba da... Tako da vidjet ćemo da li ćemo imati vremena da odemo gore. Ako budem imao vremena, otići ću. Ako ne, vidjet ćemo što imam po gradu ovako. Vidimo razne znamenitosti. I da, držite se ljudi. A ne, zoomirao sam se. Okej, stavi. Stavite. Evo ga. Tako da ljudi, držite se, idemo po Vršcu, ovdje ima što ima. Možda odradimo neke intervjue s ljudima. Šalim se, vidjet ćemo. Glavno da, to je to za sad. Vidikovac, a da, to je ono planinčuga. Crkva dobro. Hotel, vila, breg. To ćemo možda sve vidjeti danas. Kaže možda, jer je stvarno možda. Univer Export je u centru Milenium. Uglavnom da, od ovog centra Milenium idemo ovim divnim putićem ka gradskom parku. Sunjam se zbog vetra ponovo, ali sljedeći put, verujte mi, bit će bolje. E, vidi možda. Može voda se uđe. Čekaj bre, ovo nije... Ovo... Svo vrat. To sam divan park. Mislila da ću tamo s one strane da uđem. Ali smo ušli odavde. Dosta piljevine. Evo je kao staza za trčanje. Evo mi sviđa. Lep detalj. Moj šljunkić za trčanjem, od ovdje ću izginem i izlomim i nogu, a dobro. Vidi, hodam. Vredno gradsko zelenilo u parku u Vršcu. Evo to koliko vrana ima, da mogu da vidim neko. Juuu, gledaj gnezda jebote, život. Posrećaj mi se jebote. Koliko ih je, majko. Čekaj da možemo da zoomiramo. Wow. Krojki. Ok, zino sam sa osmehom ko debil, sad će baš tamo da... Neće mi da zamišljam ostatak. Ljudi, gledaj koliko ih je, vidi ta gnezda. Wow. Ptice. Odlete. Tajna skulptura u parku u Vršcu. Ova skulptura se otkriva samo jednom godišnje i ko je tu na taj dan, čeka ga neverovatna sreća. Ako u to vreme baci dinar ili dva. Šala mi se, ovo je fontana, ali pretpostavljam i pokrivena zbog zime. Ali dobro zvuči realno i ovo moje. Ja vidim Letnjikovac neki iza. Idemo! Tamo! Letnjikovac u parku u Vršcu. Ne znam zašto imam taj ton. E, to sam ja. Napravim jedan krug u Letnjikovcu, u Vršcu, u parku, u gradskom. Ja imaju lampice, pretpostavljam da ovo kad je uveče upali se i sveti. Možda imaju čak i stolice kada je proleć ili leto, doći ćemo i tada pa ćemo da vidimo. Ne znam šta je ovo. Ali da prođem, ako prođemo ispod toga, nesreće se ceo život. A tu su i brki i oki. Pogledaj tih, večna ljubav, zaborava nema. Šta li se? Ne znaš šta je ovo, pogledaj. Kako je ovo? Jao, srca su na podu, brate, ovo je kad se venčaš. Da, gledaj ja plus divno. Da, ovo je kad se venčaš pa ode, da sigurno se ode bacaju slike kad je leto i to za venčanje. Da. Divno. U dužetku ove ulice, možemo vidjeti katedralu u Vršcu. Dvostruko kapitularnu eksponaciju iz gotik perioda 16. veka. Da, plutao sam sve, jedino što je tačno od ovih informacija je da je katedrala i da ima dva stuba. To ćemo sad obiđemo, realno, ćemo da vidimo. Pa evo, baću neke tačne informacije, vrati, ili ono ću napisati ili ću izgooglati do tamo, tako da imat ćete nešto tačno, da. Dvostruko kapitularnog tipa, gotik iz 16. veka, zvana Denzala, Paradenzala. Ovo je lepa katedrala, eto nju možete vidjeti kada dođete u Vršac. Nalazi se u ovoj centralnoj ulici. Ali pazite, fasada se obrušava. Tako da gledajte iz daleka. Mislim, kako vidim, jedini hodam s ove strane. Tako da možda stvarno ono, ne treba da budemo... A, polu može da se uđe. Jebeš ga. Ajde, polu može da se uđe. Ništa, što sada ne može. Možda se renovira ili tako nešto. Wow, jebote, stvarno je dobro. Sreće, pa imamo neverovatan zoom na moj Sony kamer. Plote je stvarno dobro izgleda, bez jebancije. Ako se ono brzo autofokus aktivira. Čekaj da mogu, plašim se da... ubacim kameru, pa što se ne ubacim da mi ne ispadne, poslije ću moći da otim i da kukam i da plačem i da vrištim i da... Proto stvarno je ono impresivno određeno. Neverovatan kvalitet izrade. Proto stvarno dobro, ono... Wow! Evo ovdje boja drugačija. Eto, to vam je tako izgleda katedrala iznutra. Ovo verovatno niste to sada vidjeli nikad, tako da molim vas like, share, comment, šalj. Udario sam se, brate, u šipku, udario sam se naočar, o bože. Uglavnom, eto, vidjeli ste iznutra. Idemo dalje. Iz nekog razloga me potiče na more malo stvar cela. To je grad, ne stvar. I da, vidite kako su kuće, nakon sve to nekog vojvođanskog tipa. To je stvarno u stvari austro-ugarskog tipa. To je čak tačna informacija. Okolično sam sigurno. Kuće svaki moj detalj. Ukrasi. Pogledajte sada ovu scenu. Znaš kako dobro, moram sam ovako da se vratim, malo da snim opet. Kuda sad? Izgleda ko ogledalo. Izgleda ko ogledalo. Jao, vidi kineska kuća. Sličimo ovamo, ovdje sam imao neki mali parkić. Wow! Ovo je baš lep deo. Evo kao neki knez u Beogradu. Kao knez Mihajlova u Beogradu. Mogu da zamislim da ovdje stoje kafići, vjerojatno ono. Baš buja kad je proleće i leto. Doćemo da proverim. On se pitao šta je ova zgrada. Hotel, zvani hotel, jebote, opet duva vetrić, 100% će sve da bude usrano s ovim kuuuuuh, jebi ga. Zgrada gradske uprave. Crveno je za mene. Čovjek me pustio! Viš ti šta su ljudi u Vršcu? E, ovo ti je pravi test. Meni je crveno, čovjek me pustio. E, alo. To je već treći parkić na koji ne glazim. Vidi, dajte grožđa, evo vina. Što se kaže? Vršački poem. Rođen delima Jovana Sterije Popovića, živi u srcima Vrščana, statua rađena po liku glumca Tihomira Tike Paunovića. Lepo, stvarno lepo. Ima rupice u očima. Možda mu je tu bilo, ja, možda su tu bili neki dragi dijamanti i neko ih je samo uzeo. Šta je ovo? Ja, reci mi da je ovdje klizalište bilo? Zakasnili smo. Eno ga još jedan letnikovac. Idemo u njega. Vrapci kake? Ne, otero sam ih. Sad ćemo onaj letnikovac. Morao sam s njim provoditi. Timo, oni se ovdje prizivaju neki, možda nije baš... Kurve... Neću da odredim krug u onom... Letnjikovcu, brate, ono bi deluje... Navukao bi neku, brate, neku suštinu, brate. Tako da, nije mi odao taj neki vibe, on je bio nekako lepši, srećniji. A ovo je, brate, nema povesti ili neki, brate... Neki tamo rituali se odrađuju, ko zna, šta je tu? Tako da nećemo rizikama. Vršačko jezero. Smo koliko je relativno blizu. Ali sad smo se već udaljili od centra. I bližimo se jezeru, nadam se. I nadam se da ovaj potok nema ništa s tim jezerom, iskreno. Ne delo mi baš da... Ali eto, potok u Vršcu. Možda imamo neku patkicu. Tako da, nadam se da ne idem ka ribnjaku, nadam se da ću stvarno doći do jezera i da ćemo vidjeti Vršačko jezero koje piše da postoji. Pratio sam uputstva. Nadam se da se bližimo njemu. Vidjet ćemo sada. A eno je neka voda tamo, vidim. Ok, ovo je definitivno jezero. Ljudi šetaju. Vidim i labudove. Labude. Labudove. Kako se ulazi ovdje? Jezero. U Vršcu. Vršačko jezero. Evo peci tamo čike. Labudovi. Labudi, ne znam. Jebote sam nepismo. Malo jezero, nije veliko. Ja, labu dolazi kod mene. Dođi. Dođi. Joj, vetar duva, ne. Ja dolazi da ga snimim. Čučno sam. Jao, vidi. Labud se češka. Na Vršačkom jezeru. Znači mi bilo u glavi da kažem Vršačko jezero i onda češka na Vršačkom jezeru. Ovo kao brzalica, čovječe. Labud se češka na Vršačkom jezeru. Aj, 5 puta brzo svi. Wow. Dobro obaveštenje. Ne hranite labudove hlebom. Kako se širi, vidi ga ovaj. Kao da idim. Snima i mene. Ok, snimit ću te. Čak se razlikuje od ostalih. On je sigurno alfa labudus. Kao gorila, brate, onaj srebrnoleđi. Kako se širi ovaj labud, ne mogu da verujem. Kopka me. Zato moram da otiću kolima. Sad ću pitam da li ima neki put pa... Onim putem gdje sam zapičio gore ne ide se, tamo se ne ide, ne idu kola tamo, tako da idemo sad peške ovom stazicom. Evo ovdje smo stigli. Ostatak se ide peške izgleda, evo to je baš i strmo. Tako da vidjet ćemo kako izgleda ova kula gore, nadam se da je neka kula. Tako da bit će zanimljivo, znate pogled odavde je nerealan. Samo kad bi došao na neku čistinu. Drveći. Sad ćemo mi da se popnemo brzaka gore, pa ćete vidjeti, nadam se će biti do ja pogleda. Ej, vidim kebote kulo, dvorac Stavić. Ovo sunce što ko blješti, brate. Mislim da je ređi vazduh ovdje, realno. Ne znam tačno koja je nadmorska visina, ali izguglat ćemo pa ćemo proveriti i staviti u... Juuu! Wow, vidim! vidim krivu zemljinu sferu. O, gledaj ga. Dvorac. Vršački dvorac. Toranj za multimediju. Vršački. Ovo je valjda Vršački breg. Ovo valjda sve spada u Vršačke planine. Ja mislim. Onda Vršačke planine postoje, ali... O, maturi. Aj, ja. Au, ovo je vredelo, majke mi. Gledajte, pogledaj ona dole. Ja sam oduševljen, bez jebanci. Da, ono je izgleda veći vrh, ali tamo ne znam da se uopšte ide. Tamo može samo ono peške fazan. Pre nego što završimo, doći ćemo do ovog dvorca. Onda vidimo i odavde kako izgleda njegov plato. Plato dvorca Vršačkoga. Ajde, svaki slučaj da je. Da mutujemo, da ne slušate ovo šuštanje i gledajte i uživajte. Uglavnom, eto, do veta. Da, nisu tange ljudi, ali duo vetar, kao što vidite. Malo sam prekrio da zakrijem ovaj, da se ne čuje puno šuštanja, ali to je to. Ljudi, ovim se opraštamo. Nije bitno ljudi, vidimo se, uživajte. Vidimo se u sledećem vlogu ovih dana, tako da, sve jedno, uživajte, bacite like, recite nešto komentare, vam se sviđa. Hoćete u Vršac sa mnom, nekada zajedno ili neki drugi grad, prijavite se ljudi, komentari i tako to. Dobitnici će ići sa mnom u putovanje. Ajde ljudi, vidimo, sad ću se, čao.